rekao sam, razgovore sa drugim političkim opcijama, dok ne dođu kraju, komentirati neću. Kad kreće sljedeći, odnosno prvi krug zapravo pregovora sa pregovaračkim timom? Prvo, naravno, moramo sa našim partnerima, koalicijskim partnerima s kojima smo bili na izborima, definirati trećeg ili četvrtog, vidjet ćemo s njima koliko će ih to biti člana, članicu ili članove tog tima. I nakon toga ćemo dogovarati sa ostalim osobama, odnosno ostalim strankama. Ne prejudiciram, nešto se može dogoditi već sutra, četvrtak, petak. Ono što morate znati, što je bitno, je da se konstituiranje Sabora ne može dogoditi dok ne budu utvrđeni službeni rezultati izbora za Hrvatski sabor, a prigovori, odnosno rok za prigovore na ponovljene izbore još uvijek teče.